Lijep pozdrav. U nedjelju izlazimo na lokalne izbore, a u večerašnjem otvorenom sučeljavamo kandidate i kandidatkinje za zagrebačkog gradonačelnika, gradonačelnicu. U skladu s HR ratingom u studio smo pozvali one koji su prema tom istraživanju prešli prag od 5%. Trajanje odgovora na pitanja bit će maksimalno 40 sekundi. Svatko će imati pravo i na 5 replika, te 5 odgovora na replike tijekom emisije u trajanju od 20 sekundi. S nama su večeras po abecednom redu prezimena, a tako ćemo u krug postavljati i pitanja, Davor Filipović, kandidat za gradonačelnika HDZ, HSLS, HSU. Dobro večer. Joško Klisović, kandidat za gradonačelnika SDP. Dobro večer. Jelena Pavičić-Vukičević, kandidatkinja za gradonačelnicu, Bandić Milana 365, Stranka rada i solidarnosti. Dobro večer. Vesna Škare-Ožbolt, nezavisna kandidatkinja za gradonačelnicu. Dobro večer. Miroslav Škoro, kandidat za gradonačelnika, Domovinski pokret, Zelena lista. Dobro večer. Tomislav Tomašević, kandidat za gradonačelnika, Možemo, Zagreb je naš, Nova Ljevica, Orah i Za grad. Dobro večer. Dame i gospodo, dobro vam večer, dobro došli i odmah krećemo s prvim pitanjem, gospodine Filipoviću, za vas. Naime, danas su aktualna vaša financijska izvješća o troškovima kampanje, a uvijek je aktualno i pitanje vezano uz izvore financiranja kampanje, što stranačkim novcem, što donacijama. Kako tu stojite? Vi ste prijavili trošak za sada od 346.000 kuna. Tako je, to su troškovi koji su nastali do sada, a do sada sam prikupio 150.000 kuna donacija. Obveza naša je 7 dana prije prvog izbornog kruga podnijeti izvješće. Sljedeće izvješće se podnosi 7 dana prije drugog kruga, a cjelokupno izvješće se podnosi 30 dana nakon završetka izbora. Prema tome, svi troškovi koji budu u ovoj kampanji će biti prezentirani u svim izvještajima do kraja i važno je maksimalno transparentan biti u ovom postupku. Uz ove donacije koje sam dobio, moju kampanju financira i Hrvatska demokratska zajednica i svaka kuna potrošena u kampanji će biti vidljiva u izvještaju. Gospodine Klisoviću, vi ste potrošili za sada najviše, 580.000. Tko su vaši donatori? Koliko je stranke išlo? Stranka je dala većinu novca i ima nekih donacija. To je nekih 139.000 kuna donacija. Sve ostalo daje stranka. U pravu ste, ja sam prezentirao sve svoje račune, transparentno. A građani mogu vidjeti da drugi kandidati imaju puno više plakata nego što imam ja, puno više se oglašavaju na društvenim mrežama nego ja, što znači da ipak nisu prezentirali sve svoje račune, sve svoje troškove i to se upravo ovdje potvrđuje ko će transparentno voditi grad, a ko će uvijek nalaziti načina da zaobiđe transparentnost. Gospođo Pavičić-Vukičević, vi ste prijavili za sada trošak od 296.000 kuna. Ako se ne varam, ništa nije bilo donacija. Kako to? Mi ćemo ovu cijelu kampanju financirati sredstvima stranke, ali naravno i donacijama, te će donacije dolaziti od kandidata sa lista. Podsjetila bi da osim 17 gradskih četvrti mi tu imamo i najveći broj lista, 215 u vijećima mjesnih odbora, tu su naravno i kandidati za gradsku skupštinu i očekujemo naravno i donacije, a s druge strane malo se čuvamo za drugi izborni krug. Koliko mislite još možda potrošiti? Evo, mi ćemo sasvim sigurno, s obzirom da je 800.000 kuna dozvoljen iznos, biti negdje na polovici toga iznosa. Dobro. Gospođo Škare-Ožbolt, za sad vaš trošak 235.000 kuna, a vidim skupili ste više od toga, 240.000 kuna. Su to točni podaci? Da, to su točni podaci. Moja kampanja zasniva se na financiranju samo od donacija i tako će to i ostati. Ja sam jako vodila računa da ne padnem u nekakav dug, kao što su neki moji kandidati već se zadužili unaprijed. Dakle, najvećim dijelom financiram sama kampanju iz svog novca, iz svoje ušteđevine. Jako sam uvjerena da ću biti u drugom krugu. Primijetila sam da nijedan od mojih kandidata, od mojih protukandidata, nije uplatio sebi donaciju ni jednu lipu osobno, što je samo pokazatelj koliko vjeruju sami sebe. Koliko ste ono sami sebi uplatili? 50.000. Gospodine Škoro, vaše izvješće, 0 kuna troška, 0 kuna donacija. Da. Mi smo, naime, stranka koja je mlada. Ovo je prvo preliminarno izvješće, tako da onaj dio zakupa koji smo radili prije gotovo 5 mjeseci, smo radili sa računa stranke.
Sve će biti vrlo transparentno, kao što je bilo i u svim dosadašnjim izborima. Nemamo nikakvih velikih donatora. Dvoje ljudi se pojavilo nedavno, pa nam je to nekakav, ajde recimo, donacijski doprinos od 20.000 kuna. Sve će biti jasno pokazano. Većinu toga financiramo i dalje privatno svojim novcima, posudbama stranci i jednim dijelom iz stranke. Gospodine Tomaševiću, 524.000 kuna, drugi ste zapravo po potrošnji ovdje od svih kandidata. Drugi sam po prikazivanju stvarnih troškova, a ne po potrošnji, jer ovo je nevjerojatno da su neki prijavili 0 kuna. Dobro. Međutim, ono što čime se ponosim i što bi najviše istaknuo jest najveći broj donacija. Znači, mi imamo najviše, daleko najviše donatora građana, na način da primjerice, znači imamo preko 500 donatora građana, to je čak 10 puta više od sljedećih po broju donacija, to je HDZ. I naša prosječna donacija je samo 400 kuna. Mm-hmm. To je 10 puta manja prosječna donacija od HDZ-ove prosječne donacije, čak 25 puta manja od donacije Vesne Škare-Ožbolt. Što znači da doista iza nas stoje građani. Ja vjerujem da ćemo do kraja kampanje imati barem 1000 donatora. I kažem, to je puno donacija koje su u prosjeku male. Imamo već, ako se ne varam, 3 replike. Prvo gospodin Škoro, pa gospodin Filipović, onda gospođa Vesna Škare Ožbolt. Ma da, jedan izrazito loš izborni zakon koji regulira način na koji se otvaraju ti žiroračuni, te 15-ice čuvene za kampanje, dakle, odnosno podračuni kod stranaka. Nije se znalo do prije nekoliko tjedana kad će ti izbori biti. Taj račun nije bilo moguće otvoriti. Bilo bi glupo da mi kao poduzetnici trošimo novce kao pijani milijarderi. Zakup prostora prije 4-5 mjeseci je bio višekratno manji nego što je trenutno, tako da smo se mi usredotočili na nabavku toga ranije. Evo, to je jedini razlog. Vaših 20 sekundi. Pa bilo bi dobro da gospodin Tomašević spomene i donacije koje je godinama dobio iz inozemstva, milijunske iznose, što je zapravo bilo prikriveno financiranje njegovog političkog djelovanja, odatle je dobio plaću, a sad priča o iznosima koji su prikazani, ne govori da mu i sada kampanju vodi agencija iz inozemstva. Vesna Škare-Ožbolt, vi ćete odgovor, može, nema problema. Evo, ja sam samo htjela napomenuti da gospodin Tomašević već dobrih godinu dana vodi kampanju. Vodi na način da prilično troši novca na Facebook profilu, na reklame. Te reklame su u stotinama eura, koje nisam primijetila da su prikazane u ovom financijskom izvješću. Gospodine Klisović, izvolite. Dakle, ja sam račun otvorio za ovu kampanju onog dana kad sam predstavljen kao kandidat. Zakon kaže 2 tjedna od izbora trebate otvoriti. No, treba stvarno pokazati transparentno od prvog dana koliko ste trošili na svoju kampanju. Jer tu pokazujete koji ste karakter i kako ćete poslije voditi grad. A svima je jasno, ja bih pozvao čak i DIP da provjeri koliko su reklamirali se kandidati i da li je moguće da je to po onim cijenama koje prikazuju do svojim izvješćima. I tu stavimo i idemo čuti odgovor na repliku gospodina Tomaševića, 20 sekundi. Pa nije točno da se nije mogao prije račun otvoriti, mogao se prije nego što se proglasili se izbori. 6 mjeseci, sve jasno. Mogao se tako da ste to mogli napraviti. Što se tiče vas, gospođo Škare Ožbolt, vi ste imali prvi plakate još u ljeto prošle godine. A vi još ranije. A što se tiče gospodina Filipovića o njegovim stranim donacijama, mislim cijela država se financira iz stranih donacija, iz EU fondova. Nemojte mi upadati u riječ. Onda po tome je i država sumnjiva. Vi konstantno podmećete i lažete. Ako laže, zna se. Istina je jedino čvrsto. Gospodine Filipović, nemate više pravo na repliku. Samo istina. Znači, nemojte upadati u riječ. Iscrpili smo za sad ovu temu. Idemo na drugo pitanje. Počinjemo s gospodinom Klisovićem. Dakle, znate li točno koliko iznose izravni i neizravni dugovi grada Zagreba? Kako ih mislite smanjivati? Kako će ti dugovi zapravo utjecati na ostvarenje svih onih vaših obećanih projekata? Pa sigurno će dugovi jako utjecati, jer da bi mogli projekte opće financirati, morate konsolidirati gradski proračun. Bez toga možemo samo pričati o ovim projektima. Pa direktan dug je negdje oko milijardu i pol kuna, indirektan je čak i više, oko 2, ja mislim, 300.
U svakom slučaju to je veliki novac i ja mislim da bez konsolidacije gradskog proračuna sve će ovo biti prazne riječi. Ja ga mislim konsolidirati na više načina. Dakle, prije svega suzbijanjem korupcije. Jer veliki dio novca odlazi na korupciju, nekih 20%, oko 3 milijarde proračuna prema nekim našim analizama i procjenama. Zatim, racionalnim upravljanjem, smanjivanjem troškova, stavljanjem gradske imovine u funkciju kako bi prihodovala novac za gradski proračun, europskim fondovima i još nekim drugim načinima. Da čujemo evo podatke iz prve ruke od gospođe Pavičić, ja se ispričavam. Evo moje omiljeno pitanje i uvijek moram o istome reći isto. Ukupno zaduženje grada Zagreba do 2035. iznosi 2 milijarde kuna, znači 20% gradskog budžeta, onako kako zakon i propisuje u suglasnost Ministarstva financija. To vam je kao da imate plaću od 8.600 kuna pa ste u minusu 2.000 kuna. Naši sugrađani imaju to iskustvo i znaju da ih to ne dovodi na prag bankrota, nego da pače da je to jedno odgovorno upravljanje financijama. Gospođa Vesna Škare Ožbolt, evo da čujemo vaše podatke o dugovima i kako će to utjecati na ostvarenje vaših projekata. Pa gledajte, ja mislim da grad Zagreb nema toliko problema sa prihodima, ali ima problema sa rashodima. Veliki su iznosi koji odlaze na netransparentno poslovanje, na namještene javne natječaje. Kad pogledate žičaru koja još uvijek nije sigurna, iako vršiteljica dužnosti gradonačelnika tvrdi da je, a nije prikazala izvješće nadzornog inženjera. Samo pokazuje koliko je taj dug otišao žičare sa 300 na 750 milijuna. Tu je i drugi predstavnik koalicije koji je dao zeleno svjetlo za to i glasao za taj velebni projekt. To samo pokazuje koliko je to štetu nanijelo. Ispravite me ako griješim, gospodin Škoro, ali vi ste danas izašli s nekim drugim podacima. Točno, dakle, mi smo napravili forenziku i ovako to ide. Grad Zagreb je direktno zadužen 4 milijarde kuna, indirektno 2,36. Dakle, to su one garancije koje je davao uglavnom holdingu. Holding je kratkoročno zadužen 4,3 milijarde, dodatno 2,7 dugoročno. Kada dodate ZET, ukupan dug Grada Zagreba, dug iznosi negdje 12 milijardi i nešto kuna, ali veći problem je gubitak. Gubitak Grada Zagreba je 1,3 milijarde kuna i to su, dakle, i HDZ i stranka Rade Solidarnosti 365. Dakle, provlačili svake godine kroz usvajanje proračuna i završnog izvješća, gdje su, dakle, 1,3 milijarde kuna koje fali prenosili iz godine u godinu. Izvolite, gospodine Tomaševiću, kakve podatke imate i hoće li to zapravo utjecati na ostvarenje vaših projekata? Neće, zato što ćemo stabilizirati taj dug. Taj dug je službeno prema podacima Instituta za javne financije sa krajem prošle godine. Direktan dug je 1,6 milijarde kuna, indirektan dug je 2,7 milijarde kuna. Međutim, vidjet ćemo tek izvješće o izvršenju proračuna za prošlu godinu koje nije bilo bajno, bilo je vrlo teška godina i onda ćemo zapravo vidjeti koliko je direktan dug, ali ćemo naručiti neovisnu vanjsku reviziju da vidimo koje su skrivene dugovanja. Mi ćemo to stabilizirati kompetitivnim javnim nabavama, tako ćemo štediti 600 milijuna kuna godišnje. EU fondovima, prihodima od imovine kojih je sad samo 3% prihoda ukupno od grada jer se neoptimalno koristi gradska imovina, te isto tako insourcingom, znači revizijom štetnih ugovora sa privatnim poduzećima. Za repliku se javila gospođa Pavičić-Vukičević. Naravno, ja, mislim fantastično. Vi ste isto također za repliku. Ja nisam za repliku, ja sam za odgovor na pitanje. Da. Moramo dati odgovor. Zamišljeno da prvo ide replika, pa onda. Da, kako ste rekli. Da. Ovaj put je gospodin Filipović u pravu jer nije odgovorio. Ja nisam odgovorio na prvo. Odgovor, ali onda idu. Da, ali smo se dogovorili da možemo odmah reagirati. A ne, pa ja sam reagirao odmah na gospođu Bukavić. Dobro, ali evo, nema problema. Evo, gospodin Filipović, vi odgovorite, pa će onda gospođa. Da se zadrži razred rasprave, prvo replika, a onda odgovor. Znači, neće biti nikakvog reda. Ja sam na vašoj strani. Ajde, idemo, evo, pustimo gospođu Vukičević, pa će onda gospodin Filipović. Tako smo se i dogovorili na početku emisije. Hvala vam što ste me posjetili. Ja pamtim metodologiju. Odlično. Hvala lijepo. Evo, fantastično zvuče sve ove brojke, ali istina ostaje upravo ono o čemu sam govorila. A također mi dopustite reći da je... Prostite, kome replika?
Replika je gospodinu Škori, aha, koji se razbacivao velikim brojevima, no činjenica je da kreditna agencija Standard & Poor's je zapravo ta koja procjenjuje financije grada Zagreba i koja je ponovno potvrdila kreditni rejting grada Zagreba i to nakon godine dana pandemije i nakon, dobro, velikih potresa koji su zadesili grad Zagreba. To je daleko značajnije od onog što mi u eteru kažemo jedni drugim. Nema problema. Evo, čujmo gospodina Filipovića, pa ćete onda vi, gospodine Škoro, odgovoriti. Izvolite. Na 31.12.2019. godine dug prema bankama je bio 1,6 milijardi kuna, a indirektni dug preko 2,3 milijarde kuna. To će se riješiti odgovornim upravljanjem gradskim financijama i podizanjem transparentnosti na najveću moguću razinu, mm-hmm, o čemu forenzičar Škoro ne može govoriti jer nije utvrdio milijunske poslove sa gradom Zagrebom koje su njegove informatičke firme sklapale, kao ni gospodin ne Tomašević radi milijunskih donacija koje je, dobro, primao godinama. Znači, sada slijedi gospodin Škoro odgovor, a onda gospodin Tomašević replika, ako se ne varam, pa gospodin Klisović replika. Dobro, mi smo na osnovu dostupnih dokumenata došli do ovih podataka. Dakle, konsolidirani dug grada Zagreba, kada se uzme grad Zagreb i holding pripadajuće javno poduzeće, je preko 12 milijardi kuna. Puno je to novaca, ali veći problem od duga je definitivno gubitak. Dakle, gubitak je 1,3 milijarde kuna. To su novci koje ste izgubili. I uvijek ste ih prenosili iz godine u godinu. Toliko o računovodstvu znam. I tu stajemo. Dakle, gospodin Tomašević replika. Meni je nevjerojatno, kad vi kažete da se mi razbacimo velikim brojevima, vi se razbacite doslovce novcem građana. Znači, samo razlika žičare od koliko je procijenjena, koliko na kraju košta, je jedan cijeli maksimalni novi stadion. Pa još ne košta do kraja. Još ne košta do kraja, ali to je jedan cijeli novi maksimalni stadion. Samo ta razlika. Svačate? Znači, vi ste akumulirali gubitak koji godinama prenosite u godinu. Znači, da je to privatno poduzeće, već bi davno bili otpušteni kao uprava tog poduzeća. Dobro, hvala. I ne samo to, nego čak u ovoj godini niste predvidjeli da vraćamo taj. Hvala gospodine Tomaševiću. Sada slijedi gospodin Klisović sa replikom, a onda gospođa Pavičić-Vukičević s odgovorom na repliku. Evo, također gospođa Pavičić-Vukičević. Dakle, nije samo dovoljno znati koliki je dug, nego tko je odgovoran za taj dug. Taj dug nije nastao zbog velikih razvojnih projekata u gradu Zagrebu koji će građani uživati. Nastao je u stvari zbog pogodovanja, nastao je zbog korupcije. Evo, rekli smo sada Sljemenska žičara, preplaćena duplo. Zašto je duplo preplaćena? Tako nastaje dug. Zašto svaka javna nabava se preplati nego što vrijedi stvar koja se kupi? Zbog čega se ugovori na javnoj nabavi daju izvođači koji je najjeftiniji, a nakon toga sa aneksima povećavaju cijene do nedogleda. E tako nastaje ovaj veliki dug. I neko je za njega odgovoran. I tu stajemo. Gospođa Pavičić Vukičević. Evo da čujemo i onda odgovor gospođe Vukičević. Koja vodi sadašnju gradsku vlast. Ne pričamo o istim stvarima. Dug je 530 milijuna kuna, a zaduženje je 2 milijarde kuna. To su dvije različite stvari. Zaduženje ide iz kreditiranja i mi smo likvidni i mi izvršavamo svoje kreditne obveze. Što se tiče samoga duga od 530 milijuna kuna, dopustite mi reći da smo u ovom trenutku preko 200 milijuna kuna prošle ove godine platili obnovu i da sad čekamo refundaciju sredstava za vrtiće i škole. Može još jednu repliku gospodine Tomaševiću. Dakle, onda ćete imati tri replike još. Izvolite. Znači, akumulirani gubitak još 2019. godine, 1.300 milijuna kuna. I čak u ovoj godini, napuhali ste proračun za ovu godinu na skoro 14 milijardi kuna. U projekciji za sljedeću godinu ga vraćate za milijardu kuna dolje, jer ste ga napuhali sa fiktivnom prodajom imovine, jer ste predvidjeli zapravo kupovinu glasača, odnosno fiktivne projekte koje ste mislili potrošiti jer ste očeni, jer znate da gubite. Znate da gubite u nedjelju i idete na sve ili ništa. Oprostite, metodološki. Ja definitivno ne idem na sve ili ništa. Četiri ja replike, idem četiri samo odgovora, sa svojim nekako, programom pred građane dobiti povjerenje. Ja se nadam da režija vrati, meni je teško ovdje pratiti. Za vas jedno. Znam, zamolit ću režiju da za gospodina Filipovića vrati još jednu repliku, a vi se Škoro ne slažete, gospodine Škoro. Isto tako, imam četiri replike, četiri odgovore. Sam imao jedan odgovor, jednu repliku, ali dobro, evo. Dobro, režija, ja vas molim da to popravite. Idemo dalje. Dakle, gospođo Pavičić-Vukičević, hoćete li u restrukturiranju gradske uprave i gradskih poduzeća dijeliti otkaze i hoće li doći do neke dublje revizije, dakle, poslovnih ugovora sa privatnim poduzećima? Svi su naši ugovori dostupni u registru ugovora i to se sve može vidjeti na web stranici grada Zagreba. I cijela ova priča o transparentnosti, kako će se ona uvesti, zapravo ima jednu drugu pozadinu, to je samo politička borba. Što se tiče gradske uprave i trgovačkog društva Zagrebački holding i povezanih društva, ali isto tako i ustanova u vlasništvu grada Zagreba,
Moram reći da nema suvišnih ljudi, da je sindikat naš socijalni partner i da ćemo mi i dalje činiti sve kako bismo poštivali zakon o radu, ali i kolektivni ugovor i ovaj poruka svim našim djelatnicima da nemaju straha, da im se ništa ne može dogoditi jer ih čuva zakon. Dobro, imamo dvije replike. Prvo gospođa Vesna Škare Olžbolt, dakle govorimo o replikama, i onda gospodin Škoro. Pa doista me zanima, evo ako mi možete odgovoriti, na dva pitanja. Prvo pitanje je... Prvo i drugo. Dobro. Da, prvo pitanje je, imate li vi i dalje 241 osobu u svom uredu? Kao što ih drugo, je imao pamtim. Bandić. I imate još samo jednu sekundu. I još sekundu. Toliko kao Bandić. I je li žičara i dalje sigurna? I kad mislite objaviti izvješće nadzornog inženjera? Hoćete li iskoristiti odgovor? Hoću, dakle, da pače, brišemo da jedan odgovor za gospođu Pavičiću. Iako je bilo dva pitanja, ali samo jedan ovo drugo odgovor. Me još više zanima. Žičara je sigurna. I da nije sigurna, ne bih se u nju vozila niti ja, niti novinarske ekipe. A, to nije garancija što se vi vozite. Isposlovali smo 8 uporabnih dozvola kada ste već pitali. Ja sam dobila riječ. Ovo je sad moj trenutak izvješće. Da odgovorim i ja vas molim da mi dopustite da odgovorim. Ako ste transparentni, objavite izvješće nadzornog inženjera. Imate još 10 sekundi, dobit ćete još 4 sekunde. Hvala lijepo. Žičara je sigurna. Mi smo u procesu dobivanja 9. uporabne dozvole i samo nam nedostaje certifikat za buku. I tu stajemo. Gospodine Škoro, ako se ne varam, vi ste sada na redu. A zašto ne objavite izvješće nadzornog inženjera? Gospodin Škoro, dopustite mu sada, ne zbog mene, nego zbog građana. Da se vozite zajedno sa mnom, jer je Žičara sigurna. Ma neću se ja ništa voziti. Dajte objavite izvješće da građani znaju. Hvala za sada. Gospodine Škoro, pustite glas, slobodno. Dakle, žičara je sigurna, ali nisu sigurni automobili ispod žičare. Mene zanimaju više zagrebačke otpadne vode. Dakle, od 2004. godine do 2028. godine, ne znam, znate li da će oni uprihodovati preko 11 milijardi kuna, od toga će rashodovati možda 700 milijuna kuna za stvarno održavanje, jer imaju tvrtku koja je kćer, zagrebačke otpadne vode, održavanje. Dakle, hoćete li, to je bilo pitanje, hoćete li tu javnu nabavu, jer ja ću je zaustaviti. I tu stajemo. Hoćete li vi? Dakle, sada će opet gospođa Vukičević izgubiti jedan odgovor, slobodno izbrišite. Ne, da pače, dobit ću ga. Gospodine Škoro, ja sam danas u medijima vidjela da vi insinuirate da sam ja ili netko iz gradske uprave digli auto u zrak. Ako niste dali izjavu policiji, ja sada pozivam policiju da odmah poslije emisije uzme od vas izjavu. Jer ovo što vi radite, to je doista strašno. Ja sam osjetila kao da ste vi uprli prst u mene. Pa vi živite tamo jako blizu. Možda vi znate, možda vi imate neka saznanja. Podijelite ih sa zagrebačkom javnosti. Dajte izjavu policiji. Tu stajemo. Gospodine Škoro, želite li iskoristiti odgovor ili ćete ga čuvati? Ma bez veze. Neću. Dobro, idemo sada za pitanje gospođi Škare Olžbolt. Isto pitanje. Hoće li biti dijeljenja otkaza? Hoće li biti duboke revizije svih tih poslovnih ugovora sa privatnim tvrtkama između grada, naravno, i tih tvrtki? Dakle, nemam namjeru davati otkaze, jer jednostavno to je nemoguće. U gradskoj upravi ne možete samo tako davati otkaze, samo zato što ste došli kao nova osoba. Proizvodite sudske troškove i to je opet trošak na račun građana. Trebalo se razmišljati kada se zapošljava ovakav ogroman broj ljudi koji sada sjedi ili ne dolazi na posao, prima plaću i tako dalje. Dakle, rasporedit će se na druge poslove ljudi. Ja mislim organizirati upravu na način da radi u dvije smjene uprava i da jednostavno bude efikasna. Odnos prema velikih privatnim poduzećima sa poslovnim ugovorom vrlo kratko. Odnos prema privatnim poduzećima, svi ugovori koji su važeći, ja nisam toliko pravnički nepismena da kažem da će biti raskinuti kao što je to kolega Tomašević. Gospodin Škoro je sada na redu, isto pitanje. Da, ja sam bio u sličnim situacijama kada sam preuzimao upravljanje tvrtkama koje su zaglibile u loše ugovore, u radne sporove, i ono što je bitno, bitno je poslati poruku da nema potrebe generirati dodatne probleme gradu Zagrebu kojih ima dovoljno. Dakle, otvarati nove radne sporove, otvarati nove probleme kada je u pitanju javna nabava. Treba prekontrolirati to sve skupa. Ali ovo što sam ja rekao za zagrebačke otpadne vode je istina i to me jako zanima. Mene zanima kako neko može prihodovati 11 milijardi, a potrošnje održavanje 700 milijuna. A što se tiče automobila koji gore, ja ni u jednom trenutku nisam misionirao na vas, samo sam rekao da gore. Dobro, gospođa Vukičević se javlja za repliku i gospodin Filipović za repliku. Zanimljivo je kako gospodina Škoru zanimaju različiti poslovni procesi, a da zapravo nikad nije odgovorio
o svojim poslovnim aktivnostima u odnosu na grad Zagreb i Zagrebački holding, 250 miliona kuna, možda bi građani nešto i o tome htjeli čuti. I vi ste pozvani podastrijeti što ste i kako ste radili. Jer za razliku od vas, ja niti imam firme, niti sam poslovala sa gradom Zagrebom. I tu stajemo. Niti sam 3 godine za redom imala kućice na adventu. Izvolite, gospodine Filipoviću. Je. Vaša replika. Ja moram ponoviti... Moram ponoviti sve ovo. Znači, gospodin je imao kućice na adventu, dobivao milijunske poslove s gradom Zagrebom, naplaćivao pjevanje za grad Zagreb, ali to je jedna klasična priča koju šef domovinskog parkinga, koji je naplaćivao najskuplji parking u gradu, prodaje, obmanjuje, priču o domoljublja, dok su djeca u Hrvatskoj, dok sam ja bio granatiran u opkoljenom Sarajevu, on je pjevao pjesme po Americi. Dobro, pa gospodine Škoro, evo, vi ste se prijavili za odgovor. Imaćete nakon ovoga još samo 3 odgovora na repliku. Dakle, nisam 3 godine, nego 2 godine izgubio sam na tome. Ali ono što mene najviše zanima, gospodine Filipoviću, dakle, ja ne znam što se promijenilo u vašoj glavi. Vi ste glasali za mene na predsjedničkim izborima i to i vi i ja jako dobro znamo. To je istina. I ja vam to mogu dokazati. I vi to također znate. Znači, u toj priči ta vaša demagogija je jedino točna da, s obzirom da imate iste savjetnike vas dvoje, malo bolje savjetuju gospođu Pavičić-Vukičević nego i tu vas. Stajemo. I tu stajemo. Želite odgovoriti? Pametno me savjetnici ne trebaju. Dobro, brišemo onda jedan odgovor za gospodina Filipovića. Izvolite 20 sekundi. Gospodine Škoro, istina je jedino čvrsto tlo na kojem se stoji. Nikad ne bih glasao za čovjeka o kojem sam čitao izvještajem o izvršenju gradskog proračuna grada Zagreba i njegovim milijunskim poslovima. Tako da evo, što je tu je? Da. Morate odgovor. Moram još jedan odgovor. Ajde, onda gubite još jedan odgovor. Dakle, odgovor gospodina Škore. Da, može. Sad. Vi ste bili predsjednik nadzornog odbora Hrvatskih šuma i nabavili ste za Hrvatske šume SAP. To je 20 milijuna kuna u startu plus 100 milijuna kuna kroz održavanje kroz nekoliko godina. I neprestance mantrate o činjenici da sam ja bio vlasnik, odnosno suvlasnik od 5%. Morate kao profesor znati razliku među suvlasništva, vlasništva i upravljanja. Isteklo nam je vrijeme. Idemo sada u ovaj krug na i ovo isto pitanje uključiti gospodina Tomaševića. Dakle, govorimo o mogućim dijeljenjima otkaza. Dakle, govorimo o tim mogućim dijeljenjima otkaza, ali i reviziji poslovnih ugovora grada s privatnim tvrtkama. 40 sekundi je vaše. Izvolite, gospodine Tomaševiću. Što se tiče zaposlenih, evo, znači 500 je zaposlenih u uredu gradonačelnika i u stručnoj službi. Da. U uredu za zdravstvo 40 zaposlenih, 1 pročelnik, 3 zamjenika pročelnika i još 3 pomoćnika pročelnika. 7 rukovodećih kadrova u uredu od 40 zaposlenih. Znači, sva fiktivna zaposlenja, ljudi će morati raditi svoj posao. Ako neće, riješit ćemo to. Isto tako, bilo kako nezakonito zapošljavanje, nećemo tolerirati. Međutim, kažem, svako će raditi svoj posao, imat će šansu da radi svoj posao. Što se tiče revizije ovih ugovora, 1.200.000.000 eura, 300 milijuna eura je koštala investicija. 1.200.000.000 eura smo se mi obvezali građane da plaćaju kroz cijenu vode i još iz proračuna 100 milijuna kuna. Hvala za sada. Odgovor želi dati gospođa Pavičić-Vukičević. Izvolite. Ma nije 250 i nije 48. 3.100 ljudi radi u gradskoj upravi grada Zagreba. Kako su oni organizirani? Kako su uređeni uredi? Pa to je sporedno u odnosu na kvalitetu usluge koju grad Zagreb daje. Na 1000 stanovnika grada Zagreba, 3,6 je zaposlenika u gradskoj upravi. Za razliku od Beča, gdje je na 1000 zaposlenika, njih čak 18. Sada slijedi odgovor na repliku gospodina Tomaševića, a onda replika gospođe Vesne Škare Ožbolt. Izvolite. Znači, preko 3000 zaposlenih u gradskoj upravi. 320 ih radi u gradskom kontrolnom uredu. Znači, ured od svih 27 ureda sa najmanje zaposlenih je ured koji bi trebao kontrolirati ove javne nabave, koji bi trebalo kontrolirati zakonitost rada gradske uprave i gradskih poduzeća. Najmanje zaposlenih. Zašto? Zašto? Zato je oni služi za pokrivanje vaših nezakonitosti, a ne za otkrivanje. Ja vama pomoći što vi ne znate koje su funkcije grada. Izvolite vaša replika 20 sekundi. Znam je vrlo dobro. Gospođo Pavić. Sam bio u odboru za kontrolu. Vama na oglasnoj stranici grada stoji koliko službenike i namještenika vam radi u uredu, a koliko u stručnim službama. Taj broj je ukupno 500. Pa to je ko jedno ministarstvo i više. Dakle, gospođa Pavičić-Vukičević želi još jedan odgovor. Zašto ne? Ovo su izrazito važne teme. Da pače. Vi imate još 3 odgovora, nakon ovoga još 2, samo dajte. Ja ne mogu vama pomoći što vi ne znate kakav je ustroj grada Zagreba, a mogli ste dobiti svaku informaciju da ste se htjeli informirati, ali vi i dalje volite ovako kod naše javnosti izazvati
neke velike rasprave gdje rasprave nema. Ali ne samo što ne znate, nego nećete biti niti u prilici to saznati. Jer informirati se nećete, informirati se nećete, a nećete biti u prilici to u gradskoj upravi grada Zagreba. Da čujemo Zagreba, u 40 sekundi gospodina Filipovića što misli o ovoj temi. Hoćete uzeti plaću? Svi naši sugrađani koji rade u gradskoj upravi, gradskim poduzećima mogu biti sigurni za svoje radno mjesto. Ne vidim se kao čovjek koji će tjerati ljude na cestu, kao što su to najavili neki moji protukandidati poput gospodina Tomaševića. Ono što planiram uvesti je sustav nagrađivanja. Želim da najbolji imaju pravo napredovati, želim da oni koji su najbolji imaju pravo na što veću plaću. Prema tome, ako vas ocjenjuju vaši gledatelji, mene, moji studenti na fakultetu, ne vidim zašto to ne bi funkcioniralo u gradskoj upravi. A poslovni ugovori? Želim graditi kulturu izvrsnosti i ići ću u tom smjeru. Što se tiče poslovnih ugovora, svi su ugovori podložni revidiranju. Gospodine Klisoviću, želite odgovor? Da, želim. To je zapravo replika sada. Replika, gospodin Tomašević. Dakle, replika, gospodin Tomašević. Znači, da li onda taj sustav nagrađivanja o kojem vi govorite, da li je to recimo situacija gdje je vaš predsjednik uprave Hrvatskih šuma koji je uhićen, jedan od vaših većih donatora, a vi ste bili predsjednik nadzornog odbora, jer je to taj sustav nagrađivanja. I s druge strane, kad govorimo o tome da nećemo tolerirati nezakonito zapošljavanje, vi ćete to tolerirati. Ako otkrijete nekoga koji je nezakonito zaposlen, ostavit ćete ga na tom radnom mjestu. Gospodine Klisoviću, izvolite, želite odgovor na repliku. Dakle, gospodin Filipović, odgovor na repliku. Naravno, sustav nagrađivanja je onaj u kojem najbolji napreduju, a sve neželjene donacije se u roku od 8 dana mogu vratiti. Molim kameru da zoomira. Donacija o kojoj vi govorite, gospodine Tomašević, je vraćena. Pitanje što ste dobili za uzvrat. I svi će, znači, uplaćeno u državni proračun, gospodine Tomašević, a vi trebate objasniti milijunske donacije iz inozemstva i kako vam sada kampanju vodi firma iz inozemstva. I zatvaramo ovaj krug s gospodinom Klisovićem. Znači, čovjek je uhićen, donirao vam kampanju, nevjerojatno. Svi ljudi koji rade profesionalno i kvalitetno svoj posao će ostati na svom poslu, nastaviti ih raditi dalje. Svi oni koji su na izmišljenim radnim mjestima na koje je bivši gradonačelnik Bandić zapošljavao ljude kako bi plaćao svoje političke dugove, oni neće tamo imati više moći raditi, kao i oni koji su nezakonito zapošljeni, a recimo ovi su neki od njih. Dakle, će jedna sistematizacija sa optimalizacijom radnih procesa i radnih mjesta kako bi učinili upravu gradsku učinkovitom. Što se tiče žičare, gospođa kaže da je žičara sigurna. Jesu li ljudi koji žive u blizini žičare sigurni? Nekima su auti zapaljeni, znate. S druge strane, da li vama neko prijeti? Da li vama neko prijeti zbog neisplate novca investitorima, odnosno izvođačima radova? Ja nisam primila nikad niti jednu prijetnju, a da sam je primila, ja bih je prijavila. Evo i gospodin Škoromo ima priliku prijaviti. Vukičević, želite li iskoristiti još jednu repliku? Samo malo, ali kad odgovori, su li sigurni građani oko žičara i da li automobil koji zapaljen? Da ja koristim svoje replike. Dobro, idemo dalje. Idemo dalje s četvrtim pitanjem. Počinjemo, gospođo Škare-Ožbolt, s vama. Evo, oko 80% više stambenih zgrada u Zagrebu još nije podnijelo zahtjeve za obnovom nakon potresa. Zašto je tomu tako? Kako bi se grad trebao uključiti u tu obnovu? To zašto nije podneseno toliko zahtjeva je isključiva odgovornost grada Zagreba. Plus toga 1000 objekata još uopće nije pregledano. I to je isto tako odgovornost grada Zagreba, ali druge jedinice lokalne samouprave su na mjestima gdje je bio potres preuzele odgovornost i organizirale pregled takvih zgrada. Dakle, obnova treba početi odmah. Obnova još uopće nije počela i sve najave da je obnova počela nisu istinite. Obnova treba biti dobro organizirana i iskoristiti ovo dobro vrijeme sada do zime da se što više toga napravi. Gospodine Škoro, kako vi zamišljate daljni proces obnove zapravo? Administracija koči obnovu, previše papira. Danas sam bio u Bazilici u Palmotićevoj. Šteta je tamo neki 102 milijuna kuna, ali ne mogu ljudi zajedno, odnosno odvojeno predati zahtjev za naknadu štete kad je u pitanju, ne znam, njihov samostan u odnosu na crkvu. To je jedan primjer. Međutim, grad Zagreb je mogao, mislim, bezbroj takvih primjera, ali grad Zagreb je mogao puno toga napraviti. Mogao je osloboditi, ne znam, i komunalne i vodne naknade, mogao je osloboditi prireza, mogao je odvesti glomazni otpad. Ništa se od toga nije napravilo zato što nema inicijative od strane grada, samo administracija koja dodatno zakomplicira sve to skupa zato da bi sebi opravdali radno vrijeme. Nažalost, to je tako, morat ćemo to promijeniti i promijenit ćemo.
Gospodine Tomaševiću, s kakvim vi idejama zapravo ulazite u taj proces obnove ako postanete gradonačelnik? Grad i država su ostavili na cjedilu zapravo građane. Potpuno je neprihvatljivo da više od godinu dana nakon potresa je samo 1/5 oštećenih zgrada prijavilo zahtjev za obnovu. To je poraz. Za grad, poraz i za državu. Na 4/5 zgrada nije ni prijavilo zahtjev za obnovu. A kamo je da je dobilo novac za obnovu, a kamo da je obnova krenula? Osnovat ćemo ured za obnovu, tu ćemo prebaciti sve administrativce i pravnike koji trenutno možda nemaju posla, ako kad takve utvrdimo, a vjerujem da ih ima, iz onog rada mojeg rada u Skupštini vidim da takvih ima, i pomoći ćemo građane da ispunimo mi te zahtjeve za njih. Isto tako, predfinancirat ćemo iz proračuna izradu projektne dokumentacije, tako da građani točno znaju koliko će koštati projekt obnove za svaku zgradu. Gospodine Filipoviću, ne morate se javljati za repliku, sad je red na vas, imate pravo na odgovor 40 sekundi. Ali imam pravo i na repliku gospodinu Tomaševiću. Tako? Možete, ali ako ćete prvo njemu replicirati, pa ćete onda odgovoriti, ako hoćete. Da. Pa evo, mogu ja reći da smo napravili dobro, znači, dobar, replika, dobar ne, ide moj odgovor. Znači, odgovora nije replika, 40 sekundi moram. Što se tiče obnove, donesen je kvalitetan, dugoročno dobar zakon kojeg je podržao i gospodin Tomašević. Osigurano su 683,7 milijuna eura iz Fonda solidarnosti. I potpuno je, da tako kažem, poražavajuće kad gospodin Tomašević govori o obnovi, jer on je strašio ljude da se neće povući tih 683 milijuna eura. On je prosvjedovao protiv svake gradnje u našem gradu, prosvjedovao protiv izgradnje crkve na Savici. On i njegova ekipa stignu prije organizirati prosvjed čim brže nego što dođu kola hitne pomoći kad neko izvadi lopatu da bi nešto gradio. Prema tome, poražavajuće njega slušati o obnovi grada Zagreba i o njegovim idejama. Želite repliku, gospodine Tomašević? Ne, pitam, je li ovo bila replika? Ne, ovo je bio odgovor od 40 sekundi. Ali se skroz, kao i uvijek, bavio sa mnom. To je zanimljivo. Znači, čovjek dobije vrijeme i potroši ga na mene. Ne biram ja ko će se s kim baviti. Predzadnji u ovom krugu, gospodin Klisović. Što ste to izgradili? Gospodin Klisović, ne gubimo vrijeme, idemo dalje. Ajde. Dakle, kao gradonačelnik pomoću građanima stvarno da što brže i lakše prođu kroz sve administrativne procedure, dislociranjem određenog broja službenika, relevantnih struka da im pomognu u tome. Sufinancirat ćemo im i otplatu kredita, dakle dijela kamata koje moraju otplaćivati zbog obnove svojih kuća. Ja mislim da zakon nije dobar, ja se zalažem za cjelovitu obnovu Zagreba, odnosno ovog dijela porušenog, odnosno oštećenog u potresu, a ne samo konstrukcijska ojačanja. To znači da trebamo iskoristiti ova iskustva koje imamo i sa Blok 19 projektom kako bi vidjeli da li je to način kako obnavljati cijeli grad. I ovaj krug završavamo s gospođom Vukićević. Sa 50.000 kuna, evo već u trećem pozivu, pozivamo naše sugrađane čija je nekretnina oštećena 30%, to im je jedina nekretnina, za ta bespovratna sredstva grada Zagreba i to upravo naši sugrađani mogu iskoristiti kako bi pripremili projektnu dokumentaciju i sutra iz Fonda za obnovu da bi njihovi objekti bili sanirani. Ali dopustite mi reći, 1158 objekata društvene namjene, svi pregledani ili obnovljeni ili u visokoj fazi obnove, prometna i komunalna infrastruktura u potpunosti djelatna. Kada gospođa Škare-Ožbolt kaže da Grad Zagreb nije učinio ništa. Grad Zagreb učinio puno, pa čak i u Velikoj Gorici, recimo, gdje se gospođa odgovoriti. Znači, replika... Odgovoriti na ovo. Ne, možete samo replicirati. Ne, neću replicirati, hoću odgovoriti. Ali morate odgovoriti na nečiju repliku. Možete samo replicirati. Jel me prozvao? Da, ali onda možete kroz repliku odgovoriti. A gospođa, neću trošiti repliku. Gubimo vrijeme. Hoćete li iskoristiti? Nećete. Idemo onda dalje sa sljedećim pitanjem. Peto pitanje, gospođo... Što neće kolega Filipović i repliku još? Nećete. Dobro, nemojmo gubiti vrijeme i onako su već probijamo lagano termin. Idemo dalje. Gospodine Škoro, kako, kada i uz koliko ulaganje mislite riješiti problem otpada u Zagrebu? Hoće li to u konačnici značiti da ćemo plaćati manje račune za odvožnju otpada? Što se tiče otpada i generalno tih zelenih politika, mi imamo jedan vrlo kvalitetan plan. To vodi profesor Dobrović, vjerojatno jedan od najvećih autoriteta na tom području. Smatramo da možemo u razdoblju od 4 godine zatvoriti Jakuševac. Smatramo da možemo spriječiti da svakih nekoliko dana grad Zagreb izgleda kao ružno okićena jelka gdje se skupljaju koje kakvi otpadi, pa se onda svi skupa stavljaju na jedno mjesto. Smatramo da možemo umjesto troška od 25 milijuna kuna za zbrinjavanje PVC-a ostvariti prihod od 100 milijuna kuna. Smatramo da ne treba voziti biorazgradivi otpad u Novsku, nego po načelu blizine to obaviti ovdje. Zaraditi recimo 35 milijuna kuna od komposta koji možemo napraviti godišnje od tih 60.000 tona otpada. Gospodine Tomašević, vi? Pa 100 milijuna kuna u 2 godine platimo privatnom jednom poduzeću za ambalažni otpad, samo za glomazni otpad. A 9 milijuna kuna smo prošle godine platili jer nismo dovoljno odvajali otpad.
toliko o tome. Mi ćemo promijeniti sustav naplate na način da će se plaćati odvoz otpada prema količini neodvojenog otpada u kućanstvu. Pravit ćemo različite mjere za protiv uopće nastanka otpada, znači različiti uporabni centri u pokvartovima, sortirnice, isto tako manji centar za reciklažu, tako da se iz ovog mješovitog otpada i dalje izvuku vrijedne sirovine poput stakla, plastike i metala, a ostatak ćemo pretvoriti u jednu inertnu, neopasnu masu kojom ćemo zatvoriti konačno odlagalište Jakuševac. Vaše ideje, gospodine Filipoviću, vezano uz zbrinjavanje, i hoćemo li u konačnici, kad se taj projekt ostvari, plaćati manje te račune? Ključ kod zbrinjavanja otpada je zatvaranje Jakuševca, što muči naše sugrađane već dugi niz godina. Da bi se Jakuševac zatvorio, potrebno je izgraditi centar za gospodarenje otpadom koji planiram graditi izvan Zagreba. Ako nešto treba platiti skuplje, onda su to stvari na dobrobit svih naših sugrađana. Imate neku lokaciju već u vidu? Već se razgovaralo sa Zagrebačkom županijom, ne znam zašto su ti razgovori prekinuti, ali planiram ih obnoviti. A evo, niste čuli od gospodina Škore i gospodina Tomaševića ništa o lokaciji. Gospodin Škore to je najavio u gradu Zagreba prije 3 mjeseca točno. Gospodin Tomašević je rekao da će centar za gospodarenje otpadom biti u Resniku. Moja ideja je odvesti to van Zagreba. Gospodin Kriseć, vaš plan? Dakle, građani će plaćati manje za odvoženje otpada. Kada uvedem ono što mislim, plaćat će prema količini otpada koju ubace, jer će ti kontejneri biti opremljeni senzorima koji će to i mjeriti. Neće plaćati po volumenu. Jednako tako zatvorit ću Jakuševac u ovom svom mandatu. A općenito pitanje otpada mislim riješiti kroz poslovnu zonu kružnog gospodarstva, koje će sadržavati sve elemente potrebne da se stvarno zbrine otpad i pretvori u sirovinu sekundarnu za daljnje korištenje u proizvodnji ili u energiju. I tu će osim grada biti uključeni i poduzetnici sa komercijalnim interesom, kao što je to svuda u Europi. A kontejnere i one kante ću spustiti pod zemlju. Dobro. Da ne bi dominirali vizurom našeg grada, kojim se onda iz tih kontejnera širi smrad. Izvolite, pozivam sve poštovane kandidate da sutra u 12 sati dođu na Jakuševac i da vide jedino sanirano odlagalište otpada u Republici Hrvatskoj. Odlagalište na kojem se dnevno proizvede struje za 10.000 kućanstava. Odlagalište koje će se zatvoriti 2025. nakon što izgradimo i sortirnicu i kompostanu i postrojenja za zbrinjavanje građevnog otpada, ali i spaljivanje mulja sa našeg pročistača. To je jedan zatvoren sustav kojeg financira Europska unija u iznosu od 2 milijarde kuna, a prostorni plan grada Zagreba, gospodine Filipović, je vrlo jasno odredio koja je to lokacija. Nitko neće preuzeti naš otpad, to je naš otpad koji smo mi proizveli i mi smo ga dužni zbrinuti. Dvije replike, gospodin Klisović pa gospodin Škoro. Ja sam isto imao repliku. Dobro, ajde, pustite njih. Dakle, Jakuševac nije saniran. Jakuševac nije saniran. Ja sam bio tamo u nedjelju i gledao sam kako nije saniran. Broj dva, učinkovitost vaše gradske vlasti se najbolje ogleda u tome da niste u stanju godinu dana ljudima u četvrti Gornji grad Medveščak poslati one vreće žute za plastiku i brown za bio otpad, kako bi ljudi mogli stvarno odvajati otpad. Evo, u tome se vidi koliko ste učinkoviti. Replika, gospodin Škoro. Da, pa naravno da grad veličine Zagreba mora generirati jednu veliku količinu tog otpada. Međutim, to je otpad koji mi moramo zbrinuti. Nema tu sada nekih velikih tajni. Svjetska rješenja, evropska rješenja govore o tome da se to može sanirati na način da na tome poslije toga bude, ne znam, dječje igralište. Ljudi nemaju povjerenje. Mi moramo raditi na tome da građani vrate povjerenje u sustav i gradsko poglavarstvo koje će odgovorno to za njih raditi i neće ih pri tome prevariti. Replika, gospodin Tomašević. Znači, gospodin Filipović je glasao za prijedlog gospođe Pavić-Vukičević, da se odlagalište Jakuševac ostane otvoreno do 2029. godine. Toliko o obećanjima vaših. 25. Pogledajte dokumente. Ne, nemojte mi upadati u riječ. Glasano je u Skupštini da bude otvoreno do 2029. godine. Dobro, znam jer sam glasao protiv. A vi ste glasali, gospodine Filipoviću, da se uvozi otpad iz Zagrebačke županije, a ja sam glasao protiv. To je činjenica. To je nepobitna činjenica i nemojte ono govoriti da niste. Jer jeste. Gospodine Filipoviću, dakle, želite odgovor na repliku. A što se tiče lokacije, mi smo rekli da ćemo preispitati sve lokacije. Ne gubimo vrijeme, izvolite 20 sekundi odgovor na repliku. Znate što ću vam reći? Te vaše priče o programu i slično, svi znaju da je vaš glavni cilj ideološka transformacija grada Zagreba. Kako to vezi ime sa svima? Znate za što sam ja glasao u Skupštini? Za što ste glasao? Da general Blago Zadro postane počasni građanin grada Zagreba, a vi i gospođa Rada Borić ste izašli kad je bilo to glasovanje. To je sramota. Dobro, gospodo, ovaj krug, ovu temu završavamo s 40 sekundi izlaganja gospođe Vesne Škare-Ožbolt. Vi odgovorite zašto ste izašli. Dakle, u sve ovo što je već rečeno,
definitivno grad izgleda prljavo, neuredno, pun kanti koje su prljave, koje smrde i to je slika i vizura grada Zagreba. Iza Ciglane na Črnomercu ogroman divlji otpad, neodnešen. Dakle, to je slika i prilika grada Zagreba ovog trenutka u kampanji u kojoj se trudite jako puno toga počistiti, ali ne ide, očito ne ide. Dakle, to sve treba urediti i očistiti. Isto tako, niko ne priča o tome, o malim ekobombama po cijelom Hvala gradu. Hvala za sada. Idemo na šesto pitanje. Dame i gospodo, već ste se u emisiji dijelom dotakli žičare, ali otvaramo i to pitanje. Ako postanete gradonačelnik, hoćete li se rado pojaviti na otvorenju te žičare koja je u početku trebala koštati 300, a na kraju završila na 750 milijuna kuna? Možda se i provozati prvom gondolom? Znači, pročistač otpadnih voda je najštetniji ugovor u povijesti Zagreba. Ovo je jedan od najsramotnijih projekata koje je grad realizirao u zadnjih 10 godina. Znači, ja ću inzistirati da se raščisti kako je moguće, gdje je taj novac otišao. Kažem, ponavljam, razlika je samo novi maksimumski stadion. To je vrijednost razlike od početne žičare do na kraju koliko je ona realizirana. Predao sam kaznenu prijavu prije 6 mjeseci, DORH-u i USKOK-u. I dalje nisam dobio nikakvu informaciju. Kao gradonačelnik ću inzistirati da se stvar raščisti do kraja. Da se raščisti do kraja i da netko odgovara za to i da grad bude na kraju obeštećen. Ili je tu stvar pogrešna u projektiranju, ili u nadzoru, ili u javnoj nabavi. Nemoguće da firma koja bude najjeftinija odabrana u javnoj nabavi na kraju aneksima se skopi i postane najskuplji posao. Kakav je epilog ovoj priči vi očekujete? Sljemenska žičara je projekt koji treba gradu Zagrebu, međutim, nikada više u našem gradu ne može se funkcionirati na način da nešto sa 300 ode na 750 milijuna kuna. To je apsolutno neprihvatljivo. Kako bi se to preveniralo, potrebno je podići transparentnost na najveću moguću razinu, uključivanjem oporbe u nadzor natječaja velike vrijednosti, uvođenjem imovinskih kartica pročelnika i direktora gradskih poduzeća, uvođenjem antikorupcijskog standarda i to međunarodno, kao što ga je uveo Prag, uvidom u svaku kunu na internetu od strane naših sugrađana, kao i natpisima gdje god se nešto radi u našem gradu, koliko što Dobro. Dođe, po kojoj vrijednosti je, koji je rok. Dolazite na otvorenje? I to je to, naravno. Vi kao gradonačelnik dolazite na otvorenje žičare? Dakle, ja mislim da je također žičara, kada je već izgrađena, potrebne građane trebaju koristiti. Ali odgovornost se mora utvrditi gdje je otišao taj novac koji je preplaćen u odnosu na originalni iznos za koji je ugovor sklopljen. Neko je stvarno odgovoran. Tko je odgovoran? Odgovorna je gradska vlast na čelu sa Jelenom Pavečić-Vukićević, ali jednako tako odgovoran je koalicijski partner u Skupštini HDZ i gospodin Filipović koji su dizali ruke za takve projekte i za proračune gdje su takvi novci za takve stvari osigurani. Onda dodatno, ja želim stvarno znati da li je automobil koji je zapaljen gospođi i gospodinu koji su kritizirali gradsku vlast zbog projekta žičara, da li ima veze sa tom žičarom? Tko Dobro. Stoji iza toga i da li stvarno gradom i projektima grada upravlja replika grad gospodin Filipović, mafija. Replika gospodin Filipović, 20. U gradskoj skupštini dizali smo ruke za izgradnju remetinečkog rotora koji je financiran s 320 milijuna kuna bespovratnih sredstava, 100 milijuna kuna, 44 nova autobusa, 206 milijuna kuna za rekonstrukciju 8 kilometara tramvajske pruge, a od 2011. do 2016. dok ste vi bili u vladi, u grad Zagreb je ušlo 56,7 milijuna kuna. Gospodin Klisović, na repliku. Gledajte, vi ste dizali ruke za prodaju Gredelja Zagrebčanke Parom. To nije točno. Vi ste dizali, kako rekao u proračunu, digli ste za taj proračun. Pa to nije prodano. Pa naučite što je prodano. Čekajte, dizali ruke za to. Naučite što je plan, a što je prodano. Vi ste dizali ruke za Badel, blok Badel. Dakle, vi ste dizali ruke za sve one stvari koje gospodin Bandić od vas traži. Nije točno. I danas ga kritizirate zbog tih stvari. Pa gledajte, vaša djela i vaše riječi se ne poklapaju. Hvala vam sada gospođo Vukićević. Dakle, potrebno pitanje i vaše odgovornosti. 40 sekundi, izvolite. A sad o žičari. Evo, mi se već 2 mjeseca dopisujemo s nadležnim službama je li žičara prometna infrastruktura. Buka na žičari iznosi 63 decibela, prema pravilniku dopušteno je 65. Svi su dokumenti javni, mi smo čak i na Gradskoj skupštini grada Zagreba podastrli sve dokumente, kao što se mogu vidjeti i sve uporabne dozvole. Problem je nastao
u samom procesu projektiranja i slažem se sa svim kolegama koji su rekli da doista treba utvrditi odgovornost, pa ako treba i podići kaznenu prijavu protiv onih koji su zapravo obmanuli i Zagrebačku gradsku upravu i zagrebačku javnost. Ovo je žičara naših sugrađana, treba je što prije pustiti u pogon i dozvoliti da ona bude predmet Dobro. Političkog potkusurivanja. Gospođo Škare Ožbolt, replika gospodin Klisović, pa da, 20. Replika. Dobro, ako mislite da treba podizati kaznene prijave ili grad prevare, zašto niste to poduzeli, neki potez u tom smislu? Zašto niste podigli? Pa vi ste na čelu grada trenutno. Ko je to rekao da nisam? A koji politički odgovoran za sve to skupa? Neko mora snositi političku odgovornost i kaznenu odgovornost. Gospođo, to ste vi. Evo, jeste na čelu grada repliku. U ovom trenutku kao VD gradonačelnica, je li tako? Moram biti pažljiva. Imate pravo na odgovor na repliku. Pa, dakle, gledam, gospođa Vukićević, odgovor. Prilike, recite. Gledam na što još imam pravo. Odgovor. Da, mi smo naručili nezavisne revizije i kada dođu rezultati, vrlo rado ću vas sa tim nalazima. Nakon izbora, vjerojatno. Upoznati. Tako. Nećete vi, to ćemo. Ne, bit ću to ja, budite vi bez brige. No, i ja da pače, bit ćete mi dragi gosti kada budem otvarala žičaru, kao i kad budem otvarala centar za gospodarenje otpadom i zatvarala Jakuševac. Gospođa Škare Ožbolt, kao gradonačelnica, dolazite na otvorenje žičara ili ne? Da, doći ću na otvorenje, ali mislim da neki koji ovdje sjede vjerovatno neće biti u mogućnosti doći na otvorenje, jer će biti u zatvoru. Aha. Posebno oni koji su 2019. podigli iznos žičare, troška žičare sa 300 na 750 milijuna, koliko sada košta, a tu sjedi gospodin koji je bio isključivo i jedino zadužen za financije u gradskoj skupštini, a sada izigrava poštenjačinu. I gospođa Jelena, koja uporno odbija dati i prezentirati izvješće nadzornog odbora nadzornog inženjera o sigurnosti i tehničko izvješće o sigurnosti žičare. Uporno replika prozvanog sigurna, gospodina Filipovića, izvolite, izvolite sigurna, gospodine ona Filipoviću. Ona nije sigurna. Dobro, i igra se sa sigurnošću. Gospodine Filipović, izvolite. Svi znaju da nitko ne zna zapravo od kog gospođi Škare Ožbolt od 8. mjeseca financira kampanju, ali svi znaju da je prepisala program pa da je najavila otvaranje doma zdravlja koji je već otvoren. I svi znaju da ste vi tu samo kako bi razbijali biračko tijelo od centra na desno, odnosno kako bi naštetili Hrvatskoj demokratskoj zajednici, a u jednoj od prošlih sučeljavanja rekli ste da podržavate gospodina Tomaševića u drugom krugu. Odgovor gospođe Škare Ožbolt, izvolite. Gospodine Filipoviću, vi ste zaradili kazneni postupak od mene, jer lažete. Za istinu se ne može zarađivati kazneni postupak, gospođo. Plaćate propagandu, plaćate novce da bi lagali. Vi ste rekli da podržavate gospodina Tomaševića. Milion stanovnika ste vrijeme, na redu je gospodin Škoro. Gospodine Škoro, kako vi gledate na gospođo Ožbolt, gospodine Filipoviću, nemojte, molim vas. Gospodine Škoro, izbolite se za riječ. Ja ću vas zamoliti, gospođo Škare. Pa ne, vaš premijer, vaš šef stranke, gospođo Škare Ožbolt, rekli ste. E sada, ja vas molim da prekinute. Gospodine Škoro, izvolite. Dosta više. Gospodine Škoro, izvolite. U komunikaciji. Da. Pa dajte, budimo pristojni, gospodine Škoro, izvolite. Etiketira drugog najviše. Gospodine Filipoviću. Dajte, držite se pravila. Ne možete biti... Dajte, poštujte voditelja, gospodine Škoro, izvolite. Hvala, pa meni je drago da se ovo događa, zato što i to govori o karakteru. Što se tiče žičare, mislim, ona je izgrađena. Tu je gdje je. Ako ikada dobije upravnu dozvolu, naravno da ću doći tamo. Govorim kao inženjer. Što se tiče te buke, ona je neprimjerena. Teško je staviti tamo i bukobrane. Sam projekt je napravljen tako da je to neprimjereno prostoru. Jel, a s druge pak strane, napravljena je na nezgodnom mjestu. Trošak izrade žičare jako poskupljuju oni zglobovi u trenutku kada se žičara lomi. Jel? Znači, takozvane međustanice. Jel? I znači, vi nakon nekoliko metara već imate prvu međustanicu i to je definitivno loše napravljeno. Bilo bi bolje da se nalazila na onom prostoru koji je bliže shopping centru, ali evo, iz nekih razloga nije. To je Dobro. Još jedna situacija koju treba ispitati, kao što treba i otpadne vode. Bi i tako. Želite repliku potrošiti? Pa da, ovo... Gospodin Filipović, replika 20. Fascinira me kad gospodin Škoro ovako precizno govori koliko troškovi idu negdje gore i dolje, spominjaju forenzičnu analizu. Pa zašto vi ne kažete koliko su vaša poduzeća točno dobila
poslova od grada Zagreba i da malo pojasnite tu vašu brigu za naše sugrađane uz najskuplji parking u gradu, kako ste dobijali adventske kućice i slično. To je taj poslovni model za što bi mi voljeli znati gdje i kako skreće. Imamo sada dva odgovora na gospodina Filipovića. Prvo gospodin Škora, onda gospođa Vesna Škare Ožbolt. Odgovor na repliku. Dobro, 20 sekundi je prekratko da se ovakve stvari porazgovaraju, pogotovo s nekim ko ne razumije nešto. Jel? Ali evo, mogu vam samo reći da mi je drago razgovarati s nekim ko svog šefa stranke ne smije pobijediti u košarci. To je meni fenomenalno. A što se tiče ovoga svega, možemo vi i ja jednom zgodom sjesti, pa ću vam ja probati objasniti opet vlasništvo, upravljanje. Objasnite građanima, ne trebate meni problema. Gospođa Vesna Škare Ožbolt, vaša replika. Pa bilo bi mi jako drago kada bi gospodin Filipović objavio koliko je dobio iznosa, barem ja mislim, 700 tisuća kuna u 4 godine za rad, ovako štetan rad u skupštini grada, a plus toga i za štetan rad u nadzornom odboru Hrvatskih šuma. Gospođo Ožbolt, vi bi kao vrsna pravnica trebali znati milijun kuna kako se isplaćuju. Malo smo izašli iz opina. Idemo na završno pitanje prije završne riječi. Na redu je gospodin Klisović. Biste li podržali inicijativu za vraćanje trga maršala Tita ili možda inicijativu za imenovanje trga po pokojnom dugovječnom gradonačelniku Milanu Bandiću? Zaslužuje li to? Dakle, prije svega, prvo ćemo mi obnoviti grad, revitalizirati kompletan grad i onaj koji, dio koji nije porušen u potresu, a onda ćemo razgovarati o imenovanju ulica i trgova. Ja ovako mislim, svaka osoba koja je zaslužna i dala doprinos da imamo danas slobodnu zemlju, našu Republiku Hrvatsku, u međunarodno priznatim granicama i zaslužila da taj doprinos bude onda verificiran, priznat kroz ime ulice ili trga. Za gospodina Bandića, ja mislim da, s obzirom da je njegova vladavina obilježena korupcijskim aferama, pogodovanjima, raznim političkim trgovinama, da to nije nešto što grad Zagreb stvarno želi i treba obilježiti spomenikom. Josip Broz Tito imao je svoj trg u gradu Zagrebu, ali ga je izgubio. To je stvar prošlosti i ja se tim temama uopće ne bi bavila. A što se tiče gradonačelnika Bandića, i vrijeme će također revalorizirati njegov angažman u gradu Zagrebu. Činjenicu da je od 7 mostova izgradio 2, da je izgradio arenu, da je kupio niskopodne tramvaje, da je u potpunosti promijenio vizuru grada Zagreba, izgradio 1/3 vrtića i škola u gradu Zagrebu. Mislim da će to naši sugrađani itekako cijeniti i vrednovati i kada dođe taj trenutak, on će sasvim sigurno dobiti svoju ulicu. Hoćete li možda vi osobno pokrenuti tu inicijativu, kratko, da ili ne? Ne. Gospođo Škare Ožbolt, izvolite. Zanimljivo. Napravit ću maršal Tito, trg Milan Bandić. Ne, nemam namjeru vraćati trg maršala Tita. Inače, to nije uopće u domeni gradonačelnika i gradonačelnice, nego skupštine. Govorim o podržavanju moguće inicijative. Što skupština donese, tako će biti. To nema, tu gradonačelnik nema ništa s tim. Može se izjasniti. Ali u pogledu izjašnjavanja, sad kada me pitate, a što se tiče uloge Milana Bandića, 20 godina je vladao, napravio je neke stvari. Posljednja dva mandata otklizao je jako i praktički uništio Zagreb. Tako da to prepuštam vremenu, a i možda i sudskim postupcima koji su još uvijek u tijeku, koji se naravno ne vode protiv njega, ali protiv njegovih suradnika. Replika gospođe Vukičević, izvolite. Toliko koliko je Milan Bandić napravio u gradu Zagrebu, upravo pokazuje kako je gospođa Škare Ožbolt plakala kad je došla potpisati se u knjigu žalosti. A ja neću biti ta koja će pokrenuti tu inicijativu, jer ja u tome ne bih bila vjerodostojna. No to će sasvim sigurno učiniti građani, jer kad protekne neko vrijeme, vidjet će se kakav je velik bio gradonačelnik i kako je u ovih 20 godina doista napravio sjajne stvari. Odgovor na repliku, gospođa Škare Ožbolt. Dakle, gospođa Jelena, red i pristojnost je kada protukandidat umre. Onda je red i pristojnost da se kondolira, da se ode na izraziti sućut. Na sprovodu nisam bila, jer jednostavno to nije dio moje priče, ali dala sam sućut. Nisam plakala, ali sam se upisala u knjigu. Gospodine Škoro, to je red i to je pristojnost. Čuli ste vaše protukandidate, kako je vaše razmišljanje? Pa ja ću ovu našu dosadnjikavu raspravu oplemeniti jednim spektakularnim odgovorom. Ne. I jedno i drugo. Ne.
Uštedili smo otprilike nekakvih 30 sekundi. Gospodine Tomaševiću, izvolite. Pa ja sam glasao protiv preimenovanja Trga maršala Tita, međutim ne mislim se baviti imenima ulica i trgova u situaciji gdje u istim tim ulicama i istim tim trgovima padaju dijelovi zgrada ljudima po glavi jer grad još nije obnovljen. Znači u situaciji gdje curi doslovce voda, 50% vode iz vodovodne mreže, gdje ljudi i dalje nemaju vodovodni kanalizaciju u glavnom gradu 21. stoljeća, ne mislim se baviti imenima ulica i trgova. I doista vrijeme je za promjenu, vidi se to po anketama, vidi se to po reakciji ljudima na terenu. Ljudi hoće da se počnu konačno rješavati problemi koji su se 20 godina stavili pod tepih i mali korak je potreban još da se to i dogodi. Znači, dogodit će se u nedjelju na ovim izborima. Dobro. I više nećete moći vi koristiti Zagreb kao svoj osobni bankomat. I tu stajemo. Replika gospodin Škoro, replika gospođa Vukičević, replika gospodin Filipović. Upravo se o tome radi. Gospodin Škoro je prvi se javio za repliku. Mislim, ja sam stvarno ovdje ugrožena vrsta. Dakle, replika gospodinu Tomaševiću. Naime, na tragu onoga što je rekla gospođa Vesna Škare-Ožbolt, preimenovanje i odluku o tome donosi Skupština. Točno. I mi tu u stvari raspravljamo bez veze, ali zanimljivo je da na vašoj listi postoje ljudi koji su izrazito orijentirani prolijevo, protitoistički i morat ćete malo preciznije obrazložiti što znači kada ti ljudi budu u situaciji da donose takvu odluku, a vi smatrate i predmnijevate, govorite da ćete imati većinu, bojim se da je njihova agenda upravo ta da se drugu Titu vrati taj trg, a koji ima jako lijepo ime, zove se Trg Hrvatske Republike. Dobro, ako se ne varam, može odgovor na repliku. Odustajem. Ko je sada na redu sa pitanjem? Imate tu još replika. Pa prije nekoliko... To je replika. Da, replika. Dobro, digao replika, sam replika. Pa prije nekoliko dana gospodin Tomašević... Nažalost, nemate više pravo na repliku. Nećete vjerovati, istrošili ste sve. Sjajno. Evo, ja mu dajem svoje. Niste, kako ste, pratio sam, ne možete mi maknuti prije što kažem. Ajde, već smo vam na početku emisije dali jedno na vašu intervenciju, sad više ne možemo, stvarno, pa ne vjerujem da smo pogriješili. Imam pravo na odgovor. Nemaš odgovor na repliku? Ne. Imam pravo 40 sekundi na odgovor. Znači, nikada ne bih podržao inicijativu za povratak. Nikad ne bih podržao tu inicijativu za povratak trga maršala Tita. Dobro. Ono što bih radio je promicao temeljne vrijednosti hrvatskog naroda u gradu Zagrebu, vodio posebnu brigu o braniteljima, o domovinskom ratu, poticao sve kulturne udruge, sve zavičajne klubove i one iz Hrvata iz Bosne i Hercegovine. A gospodine Tomašević, vi ste prije par dana naglasili kako ste upravo za inicijativu da se taj trg vrati. Nisam to naglasio. Jeste, i to je sve dokumentirano, a gospođa Pavić Vukičević je rekla da bi to podržala. Prema tome, budite vjerodostojni. Kad pričate o promjeni, ona može biti na bolje ili na gore. I tu stavimo replika gospođe Vukičević. Ne mogu ja isto. Može, gospođa, onda vi gospodine Klisović u repliku. Evo, znala sam da je dobro da odustanem na repliku gospodinu Tomaševiću, jer nekako sam očekivala da će slijediti jedan udarac ispod pojasa. Ja to nisam rekla. Ja sam rekla da nisam u Skupštini niti aplaudirala, niti se veselila, niti tugovala. Jer to pitanje smatram potpuno nebitnim. Možemo se tu svi složiti da Zagreb danas ima bitniju temu, a to je cjelovita urbana obnova grada Zagreba, a ne kako se pojedini trg zove. Gospodin Filipović, jako ste lijepo nabrali šta se vi sve zalažete. Samo je još falilo da se zalažete za politiku predsjednika Tuđmana, je li tako? E, to se ne zalažete, to nema pojma o tome. Je li tako? Ili se ne zalažete? To nema pojma o tome. A vidite, predsjednik Tuđman nikad nije dao da se Titov trg nakne i nikad nije dao na... Eto, vi to znate. E, pa čekajte, prosite lijepo. Dobit ćete evo odgovor na repliku gospodin Tomašević, odgovor na repliku gospodin Filipović. Zašto mi nisu crveno uzeli, nego zelenu ovu? Aj, sad me stvarno pitate. Ne, ali meni ste makli jednu repliku sigurno. Pa makli ste nam, da. Ja sam pazio koliko ih ima. Tomašević ima i crveno i zeleno. Ja imam samo crveno. Ajde, gospodine Tomaševiću, prvo odgovor na repliku, pa onda odgovor na repliku gospodin Filipović. Ajmo malo ubrza stvar, idemo. Ajmo. Znači, odgovor gospodinu Škori na repliku. Znači, crveno mislim biće. Znači, u zadnje 4 godine u gradskoj skupštini sam bio najaktivniji zastupnik. Govorio sam o svim ovim komunalnim problemima. Upozoravao na svaku ovu situaciju. Od gospodarenja otpadom, od prometa, od žičare. Upozoravao na netransparentnost. Rušio. Zaustavljao GUP. Koji je bio pljačka. Koji ste vi podržavali. Koji ste vi podržavali. Gospodine Tomašević, molim se. Izvolite da ste spriječili. Sve ste to nabrojili, a niste rekli gdje ste bili konzultant u 40 zemalja
u kojoj ste govorili. Znači, pitam vas gdje ste bili konzultant, već tri mjeseca ne odgovarate. Ne biram ja te. Nabrajate protiv čega ste bili. Vi ste bili protiv svega. Vi ništa niste podržavali, niti jedan dobar prijedlog niste podržali. A ono što je ključno, već sam naglasio, odgovor na repliku, gospodin Tomašević, potrošili smo vrijeme. Izvolite, gospodine Tomaševiću. Smiješni ste i očevi ste. Nemojte vrijeđati. Nemojte mu pati u riječ. Nemojte vrijeđati. Pazi, slušajte i slušajte. Znači, ovo što se čuje je muka Bandićevaca i HDZ-ovaca koji svačaju da od nedelje više neće moći koristiti ovaj grad kao svoj osobni bankomat. O čemu vi pričate? To se čuje sada. Mali korak i isteklo je vrijeme i za vas, gospodine Tomaševiću. Želite li iskoristiti odgovor na repliku? Imate još jednu mogućnost. Znate da ćete izgubiti. Filipoviću, odgovor na repliku, imate još jednu mogućnost? Ne, ostavljam još jednu. Nema više, ovo je sad kraj. Ovo je zadnje bilo pitanje, još imamo samo završnu poruku. Ovo je kraj emisije. Naravno, onda ćemo odgovoriti. Ajte, pa zato vam minuti. Pa evo, gospodin Tomašević. Vidim, i sad je ovo na nuli. Bilo je proračuna gdje gospodin Tomašević nije podnio. Nije podnio niti jedan amandman. Znači, ključ vaše politike je bilo rušenje samo protiv Milana Bandića. Izgubili ste svaki smisao i nećete ideološki transformirati naš grad. Izašli ste vi, gospođa Rada Borić, iz dvorane kad se glasovalo o generalu Blagi Zadić. I gotovo. I to je ono što ste vi radili. Odgovor na repliku, imate još pravo jednom. 14 amandmana na zadnji proračun, sve ste ih odbili. Jedan koji ste nam odbili još na početku, 2017. Koliko ste i 2019. Nemojte mi upadati u riječ. Ne možete biti kandidat ako se ne držite pravo. Zašto ste nervozni? Ne možete mi upadati u riječ. Zašto ste nervozni? Kako možete biti kandidat ako se ne držite pravo? Kako vi možete biti kandidat kad ste protiv svega? Mogu ja završiti da mi ne upadate u riječ? Imate još 5 sekundi zbog ometanja, izvolite. Znači, nemojte mi upadati u riječ. Znači, jedan amandman koji ste nam usvojili za proračun za 2018. bio vezan za transparentnost u Vijećima gradske četvrti od samo pola milijuna kuna, od 15 amandmana i niste ga primijenili. I očekujete da kad vas svi maze, da vas ja mazam. Sad više stvarno ne možete govoriti. Dame i gospodo, u završnici smo emisije. Dakle, obično na kraju imamo tu završnu riječ, poruka biračima, ali evo umjesto poruke biračima, zanima me koji je to projekt ako postanete gradonačelnica koji možete ostvariti u roku od 2 godine da bi ljudi barem malo bolje živjeli u gradu Zagrebu. Dvije rečenice, molim. Sve ono što jesmo naveli u programu, jer je naš program doista realan. Cjelovita obnova, brownfield investicije, rješavanje prometnih gužvi, izgradnja centra za gospodarenje otpadom. Sve to u 2 godine. Poštovani sugrađani, ništa nije gotovo, izađite na izbore. Gospođo Ožbolt, vi? U 2 godine jedan prioritet. Ja ću samo pokazati ovaj telefonski broj. S tog telefonskog broja se zovu ankete i građani i pitaju za koga ćete glasati. I kada vam neko da odgovor za Vesnu Škare Ožbolt, onda vam s tog broja kažu da, pa ona vam surađuje sa Srbima. Ja ću vam dati najmanje 4 odgovora zašto ne treba glasati za Vesnu Škare Ožbolt. Dakle, sutra firma koja zove iza ovog broja će dobiti kaznenu prijavu. A netko od ovih ljudi tu je naručio tu anketnu agenciju. I ta će isto dobiti kaznenu prijavu. Znači, znate li tko? Mene isto blate, ja sam... Možemo sad koristiti ovo. Građani, ja vas molim da ne nasjedate, molim vas, mogu da dođeti. Poslali ste upozorenje, gospodine Škoro. Jer ja sam jedini pravi izbor. Gospodine Škoro, vaša završna riječ, neki od vaših prioriteta ostvari u 2 godine. Škare Ožbolt. Nema više. Kako nema? Imamo još tamo crvoniš. Da, ali niste iskoristili, sad smo u završnoj riječi. Iskoristite u završnoj riječi, izvolite. Dakle, mi u 2 godine možemo prije svega i nada sve napraviti jednu ozbiljnu financijsku forenziku da vidimo gdje grad Zagreb je. Mi možemo definitivno raspisati natječaje na odgovorna mjesta, staviti odgovorne ljude koji su kompetentni. Moramo više uključiti mlade ljude, moramo se malo više pobrinuti da uključimo i hrvatsko iseljeništvo. I ove 2 godine možemo napraviti pripremne radnje da krenemo sa izgradnjom stadiona i sa saniranjem Jakuševca. Gospodine Tomaševiću, i vi? Znači, nulta točka je ono što je najbitnije da promijenimo model upravljanja ovim gradom. Da se upravlja odgovorno, transparentno i demokratski. I to ćemo i napraviti. I tako ćemo moći rješavati probleme paralelno od otpada, prometa, zelenih površina, postpotresne obnove. I pozivam građane da izađu na izbore, da glasaju ne samo za gradonačelnika u nedjelju, da glasaju i za skupštinu, jer i svaki glas može biti presudan da imamo stabilnu većinu. Dosta, vaš ostvariv prioritet u 2 godine.
Konsolidacija gradskih financija je preduvjet da bi se realizirali svi kapitalni projekti u našem gradu. Kako se kaže, iz prazne puške se ne puca. Prema tome planiram konsolidirati gradske financije i krenuti u realizaciju projekata da bi naš grad bio grad zadovoljnih obitelji i grad zadovoljnih ljudi. S vama zaključujemo emisiju, gospodine Klisoviću. Dakle, zaustavljanje pljačke iz gradskog proračuna i zaustavljanje divlje urbanizacije. Od projekata ste pitali. Sigurno će biti dvije škole, dva vrtića, dva doma za starije i dva doma zdravlja. Jer to nasušno nedostaje građanima Zagreba. Nažalost, od toga ih je ova vlast. Dame i gospodo, hvala vam što ste se odazvali sučeljavanju na Hrvatskoj radio televiziji. Poštovani gledatelji, sutra možete pratiti sljedeće sučeljavanje i to kandidata za gradonačelnika Osijeka. Lijep pozdrav i laka noć.